Ova zelena boja govori više od riječi. Na temu prikupljanja komunalnog otpada u biskupiji odmah ćemo prijeći. Lijep pozdrav poštovani gledatelji iz općine Biskupija. Tema naše današnje emisije jest predstavljanje rada komunalnog društva Biskupija, a mi smo u društvu direktorice gospođe Jovanke Ilić. Gospođo Ilić, lijep pozdrav. I vama. Hvala, recite mi koliko postoji komunalno društvo Biskupija i koji je vaš djelokrug rada? Komunalno društvo Biskupija postoji od 2001. godine i u potpunom je vlasništvu općine Biskupija. Naša djelatnost je prikupljanje miješanog komunalnog otpada, reciklabilnog otpada, održavanje javnih površina i grobalja. Do 2020. smo imali vodoopskrbu, ali zbog zakona o vodama to smo predali komunalnom poduzeću Knin. Koji su najveći izazovi u vašem radu? Znamo da je prikupljanje otpada nekako injer ekologije, tako je, ali ima tu i nekih problema. Koliko čujem, plastika kao i svugdje izaziva te probleme. Tako je, ali s obzirom da smo mi ruralna općina i da možemo svakom stanovniku dodijeliti njegov spremnik, mi smo prilično napravili dobar posao sa prikupljanjem otpada od 113.000 miješanog tona, 113 tona miješanog komunalnog otpada, 18,3 tona je plastike koje smo predali zbrinjavateljima. Što vam se čini kao djelatnici komunalnog društva, kakva je nekakva ekološka svijest mještana? Pa dobro su prihvatili, vrše odvajanje po uputama radnika. Znači moramo ih pohvaliti. Vidim dok ovo pričamo da vaši radnici rade, ograđuju. Što se radi? Moramo napraviti ogradu oko prostora općine Biskupija kako bi lakše kontrolirali pristup mobilnom reciklažnom dvorištu i recimo kad nam dostavljaju posebne vrste otpada da ne mogu doći popodne i kad ne radimo. Imate i konkretne planove za budućnost? Planiramo, nabavili smo mali električni auto za prikupljanje, znači na neki način bi bilo u cilju uštede energije i planiramo nabaviti plave kante za papir. Lijepi planovi, želim da se ostvare. Hvala na razgovoru i puno uspjeha u vašem radu. Hvala i vam. Toliko, poštovani gledatelji, ovu epizodu i sve ostale epizode iz općine Biskupija možete pogledati na stranici biskupija.girtelevizija.com. Lijep pozdrav, hvala na gledanju.